Vi nam kažete kakvi su emocije sad u nas? Pa dobro, ja sam ugrađen, sam bivši igrač Rijeke bio, a sad sam izbornik reprezentacije Irana. Dragan Skočić. Evo, gospodine Dragane, evo, davno ste nekada bili u Bihaću, čemu se radilo? Pa dobro, bio sam ko klinac, baš smo sad računali, prije 36 godina igrao sam među Republičku ligu, inače sam kao junior Rijeke bio posuđen Orijentu i igrali smo tu prvenstvenu utakmicu. 36 godina poslije, znači sam tu. Lijep period, evo, u tom periodu ste vjerojatno imali dobru i zanimljivu sportsku karijeru, ali evo da se vratimo na sadašnje vrijeme, gdje ste selektor Irana, tako? Mi koliko znamo, Iran je ovdje bio 98. godine s Ćirom Blaževićem, igrao je protiv Bosne i Hercegovine. To je period možda kojega se ne sjećate, ali evo recite nam, danas u Bihaću ovdje sa Humanim zvijezdama, šta to za vas znači i evo kakve su emocije? Dobro, drago mi je taj podatak da sam čuo od vas da je Iran bio ovdje, to mi je sigurno drago kao aktualnom izborniku iranske reprezentacije, a došao sam, kažem, na poziv Sinana Sinanovića, mog prijatelja, skoro mogu reći iz djetinjstva, i jako mi je drago biti ovdje i vidim da se skupili sve generacije djeca Bihaća i uvijek je lijepo obnavljati uspjehe, uspomene i ovdje dijeliti neku prošlost s igračima koji su igrali neki u moja vremena. Evo, možete nam reći i danas obnašati funkciju selektora na klubu Humani zvijezde. A pa dobro, ja sam tu više kao savjetnik. Dobro, hvala i puno sreće. Ništa, hvala vam.